Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju televizije Student. Bili smo na jednoj interaktivnoj radionici za mlade o politici, a očekuje vas i priča o ratnom novinarstvu, nastala kao produkt dvotjedne radionice na Fakultetu političkih znanosti. Donosimo vam i sportske minute. Ostanite s nama. Nastao u sklopu radionice na televiziji Student koju je vodio američki dokumentarist Stacey Woelfel, donosimo vam dokumentarni film o novinarskoj profesiji i izvještavanju u ratnim vremenima. Što kroz priče ukrajinskih novinara koji sada žive u Hrvatskoj, što hrvatskih novinara koji su svjedočili Domovinskom ratu. Može li novinar biti objektivan ako se napada njegova strana? Ja pričam dalje o našoj Milici. Mile možda lagano na putu vječnog lovišta. Ja se zovem Maja Sever i ja sam novinarka Hrvatske radiotelevizije od 1990. godine, kada je bio rat u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Za HRT sam izvještavala sa brojnih ratnih terena. My name is Natalia. My surname is Sikirchuk. I used to live in Kiev, but now I live in Lviv. I am a journalist. I am an observer in news agency Glavcom. Would you prefer working a normal job? Mi 30 godina nakon rata najbolje znamo koliko je rat odvratan. Moji prijatelji leže gore na Mirogoju bez veze. Zašto? Zbog čega? Zbog čega su poginuli? Zbog nekakvih političkih prepucavanja. Biti u ratu je odvratno. I što si stariji, to vidiš koliko je to. Mislim, u početku stvarno si lud i misliš da ti se ništa ne može dogoditi, da te ne može pogoditi metak i da te ne može grnuti granata. A može se sve to dogoditi i sve se to događalo. I mojim prijateljima, i mojim poznanicima, i ljudima pokraj mene. I sad, da li ja imam neke posljedice? Pa ne znam ti reći. I used to write politician articles on some medical topics, some social topics, maybe economy. But after the war started, I started to write either a political articles or the life stories of people who migrated somewhere, who relocated, who suffered from war. That's very personal stories. What are the qualities of a good war reporter? Journalist is journalist and always a journalist. And there is no difference between journalist and a war reporter. We have to be professional, we have to be objective, and we have to report about the truth. The truth as sometimes, well, looking from 30 years, what was 30 years ago, maybe now I will be a little bit more different than that. When I went with the fighters on the front line, they said to me, just wear something which is similar to the soldiers, because when they see that you are civilian and that you are the press, they will shoot at you, and that's it. Our colleagues near the border in Sumy region don't use this press because it's very dangerous. So everybody are going to shelter and we are going to the street. I know that I just must do it. I can't say that I like it. No, it's really very painful, because each story comes really close to my heart. There are some articles, I remember that I wrote them and I was crying. But anyway, that's my job and I have to do it. And it's hard to impress the audience from other countries by photos, for example. They see, yes, they are awful, they are cruel, they are bloody, but they see them from day to day, from week to week. They stop understanding what does it mean for us. I went to the cemetery in which were many Ukrainian flags, which is the sign that there are so many people
just buried like months ago, and so many people still missing. And I saw on that graveyard one family, like one old lady, one younger, and one kid. They were at the grave of his father, brother, and son. That was in the middle of a summer night. We heard the alarm. And in Telegram channels, we read that that is a missile attack, rocket attack. And a little bit later, I have read that the rockets are in Lviv. I told my husband and my son to go to the bathroom with me. We went there, and when we were in the bathroom, we heard the sound of one rocket, which was above our home, above the building where we lived. And we heard the sound of the broken glass. After that, my husband went into the room and he said that the window is broken. But I was still watching in Telegram, and I saw that there are 2 more rockets in Lviv. And then, I don't know, I prayed, and there was one moment when I understood that we must go to the shelter. And just in a minute, there was and just in a minute, there was a rocket strike to our building, and our floor and the 3rd floor was absolutely destroyed. You feel that you are in some nightmare and you can't wake up. Oh, I'm sorry. I'm not. We're really sorry we didn't for making you cry, and we promise there's like 3 more questions that are not so emotional. Okay, I'm sorry, I just can't forget it. You mentioned something about turning off your emotion, and that is my next question, actually. Have you developed any kind of defense mechanism while reporting on war? When I found myself in a country without a war, I realized how bad everything's going at home. Yeah. But I fully agree with you that some kind of protection mechanism is to pretend that you live normal life. Početak rata u Ukrajini i live rat na TikToku je bilo nešto strašnije što sam ja ikad u životu vidjela. Блять. Taj ulazak u rovove i u tenkove i u pogibije i u eksplozije uživo ili u snimkama na društvenoj mreži iz ruku tih mladića koji su kao topovsko meso poslali na prvu liniju fronte je za mene bio nešto veći šok od najrealnijih filmova ultra hollywoodske produkcije. You know, in each country you can find Schindler. You know the movie Schindler List? In each country some Schindlers exist. I'll try to explain the situation I mentioned in the hospital, where some soldiers came from the war, and I met a man who was lying on the bed. I didn't see his legs, his arms. He didn't have legs and arms. And I talked to him. I asked him. It was stupid to ask him, "How do you feel?" I mean, he was almost torso, you know. But I was surprised when the guy from the hospital came and he said, "Well, you know, we will beat all the Serbs. Fuck them, you know. We will kill them all." But the guy who was lying on the bed, who didn't have legs and arms, he told, "Well, don't do that. Don't do that. The hate doesn't produce nothing good." After the war, when I saw what some Croatian soldiers did to the Serbs, civilians in Croatia, I don't think that all the Serbs are safe. All Russians are the same.
I think that the person who has a Russian passport can't be nice. Why? Because, of course, we can't choose the place to be born. We can't choose our parents, but we can choose our passports. Okay, so you think that the decision of denazification of Ukraine, which was made by one man and his supporters, of course, in Kremlin, is the thought of some plain Russian boy in the border with Ukraine? If you asked me the same question in the first month of the war, I would agree with you, absolutely. But when I read in publics, in Telegram or Facebook and so on, the reaction of Russian civilians to the death of Ukrainian children, I think all of them are guilty. Those who are not in Russia now, and they don't have Russian passports now. If they do, so they agree. Kad čujem građansko novinarstvo, krene ovako jedno oko titrati. Ja smatram da i vi i ja smo se školovali, vi se još uvijek školujete, a ja se cijeli život pokušavam dodatno educirati i pratiti razvoj što tehnologija, što medija, što novinarstva, kako bi profesionalno, u skladu sa našim normama, izvještavala onako pošteno i profesionalno naše građane. Well, war reporters are very special people. Indeed, they are very high self-motivated, and they can tell you things that no one else can do. There are some things that you can learn only from them. It's not about some statistics and some numbers. It's about the mood of the soldiers. It's about their thoughts. It's about the atmosphere that can be retranslated only by videos, by photos, or by official sources. That's something between the information and the feeling. Jednostavno, ljudi moraju znati istinu. Kada bi ugasili svjetlo i kada bi ukinuli ratne reportere i ljude koji riskiraju svoj život kako bi izvijestili o događanjima na ratnim terenima, onda bi se zaista moglo događati još puno gorih stvari. Morate znati da kroz povijest su neke fotografije, jedna fotografija je znala promijeniti tijek povijesti, pregovora, političkih dogovora. Od Vijetnama do vjerojatno i ovih ratova u kojima mi živimo. I ko bi prenio tu fotografiju ili tu snimku da nema ratnih reportera? Politika nas okružuje i utječe na živote svakoga od nas. Da bi se ta tema približila mladima, poželjan je interaktivni način podučavanja. Na tome u okviru radionice EduMake rade i naši kolege. Da vidimo kako su se u tome snašli srednjoškolci 16. gimnazije u Zagrebu. Politika je uvijek aktualna tema, naročito u ovoj super izbornoj godini, ali mnogi srednjoškolci još uvijek nisu svjesni kako ona može oblikovati društvo. Moderno pojačanje za srednje škole su takozvane EduBox radionice. EduBox je jedan poseban interaktivan multimedijalni alat koji smo razvili s partnerima iz Belgije i Nizozemske kako bi zapravo progovorili srednjoškolcima o važnim životnim temama. 3 koje smo mi odabrali u Hrvatskoj kao hrvatski tim na našem fakultetu su kultura, društvene mreže i politika, odnosno sudjelovanje u društvenom životu.
Učenice 16. gimnazije u Zagrebu naučile su kako bi izgledao svijet bez politike i zašto je njihov glas uvijek važan, a nekada i odlučan. Pa nije to stvar samo u izlasku na izbore, pokazali smo brojne primjere i naglasili da je jako bitno sve što čine kako bi obogatili naše društvo. Od komentara u svakodnevnom životu, na društvenim mrežama, sudjelovanja u javnim raspravama, mirnih demonstracija, peticija, pa tek na kraju zapravo onda i ono što bi svakako bilo dobro, a to je da izađu na izbore i da pokažu svoj stav. Neki će reći da mlade politika ne zanima, ali ova radionica pokazala je koliko im je stalo bolje razumjeti taj svijet, a možda i biti dijelom njega. Ja mislim da se ne čuje dovoljno glas mladih u politici, zato što puno mladih je needucirano o politici, zato su nam ovakve radionice i dobro dođu. Mislim da ovakve radionice mogu potaknuti mlade da razmišljaju kritički o svemu i da se umjesto da budu tiha većina, politički angažiraju i na neki način možda iznesu svoje mišljenje i jednog dana nekakvu promjenu dovedu. U planu je još 200 ovakvih EduBox radionica u srednjim školama diljem Hrvatske. Evo, zahvaljujući profesoru Kanižaju, mi također kao knjižničari i profesori prolazimo edukacije i on nam daje jako puno i materijala, ali jako, dakle, nauči nas, prenosi nam svoje znanje i mi upravo zahvaljujući tim temama i tim radionicama onda prenosimo znanje na učenike. Kako bi učenicima u nastavi što bolje približili ovakve teme, posebne edukacije i specijalizirane EduBox materijale dobit će gotovo 800 knjižničara srednjih škola i tako i sami naučiti voditi ovakve radionice. A sada slijedi prava poslastica za sve ljubitelje sporta. Dok se mnogi pripremaju za europsko nogometno prvenstvo, mi smo tu da pratimo sveučilišni sport i sve ono što se u medijskom prostoru pomalo zanemaruje. Prepuštamo vas sada novinarskoj ekipi emisije Sportaža. Na bazenima Utrine smo, gdje se igraju utakmice UNIZG prvenstva u vaterpolu. Na svim fakultetima ima dobrih vaterpolista, ali rijetki su fakulteti koji svojim studentima daju neku potporu. Relativno smo mal faks, pa nam ne plaća faks nikakve treninge, nažalost. Pa mislim, neki fakulteti jednostavno imaju više novca, pa je to i u redu, ali jednostavno vjerojatno većina fakulteta ima mogućnost za to, samo se jednostavno ne izorganizira, nema velika želja za to. Još jedan od problema je činjenica da se liga igra usred tjedna i igrači si zbog utakmica ne mogu dopustiti preskakanje fakultetskih obveza. Pa problem nedolaska igrača je ispitni rokovi, izostajanje sa predmeta, jer ne možemo, 6-7 puta za redom iz istog predmeta ispričati pojedine kolege igrače. Tako da to je jedan od najvećih problema. A raspored utakmice u organizaciji Unisporta, krovne organizacije za sveučilišni sport. Opet treba razumjeti i samu Unisport organizaciju koja nema dovoljan broj termina u kojima bi se moglo natjecanje izvoditi da bi bilo svima idealno. I dok brojni fakulteti ne mogu ili ne žele izaći svojim igračima ususret, FER i medicina neki su od iznimaka. Faks sve plaćaju i imamo i kupače od faksa i lopte i kapice, tako da zahvalni smo. Iako je Hrvatska svjetski prvak u vaterpolu, za sveučilišne vaterpolo utakmice nema previše zanimanja publike. Bojim se da ne raste baš interes i to mi je žao, ali evo, drago mi je da se ovo organizira sveučilišno, da ljudi mogu igrati malo. A šteta što takav je sport, nije toliko atraktivan, ali ne znam, meni je isto žao, ali nadam se da će kroz godine sve više igrati. I nakon sati i sati i brojnih odigranih utakmica na bazenima Utrine uspjeli smo pronaći poneke navijače, odnosno navijačice. Pa meni dečko igra za medicinu, igrao je u Zadru
dok je išao u srednju i osnovnu, pa sam danas došla njega podržati. Danas sam odlučila pogledati svoje kolege jer im je ovo odlučujuća utakmica. Na pitanje zašto su tribine prazne, logičnog objašnjenja nema. Da interes nije velik, iskreno ne znam zašto jer timski je sport, ali evo pogledat svoju ekipu, tim, faks svakako doći pogledati. Ovako očito ne razmišljaju svi, pa nije ni čudno da nema navijača, ali slična je situacija i s igračima. Mislim da je dosta tužno jer tipa evo nas na ekonomiji ima 3000 studenta barem, a jedva imamo za ekipu, tako da to je pomalo tužno. Zato nije ni čudno da ekipa KIF-a melje sve pred sobom. Udarci, krikovi i malo korejskog. Taekwondo. Marko zapravo želi najaviti prilog o sveučilišnom natjecanju iz taekwondoa. U Dom sportova stigli su studenti iz cijele Hrvatske. A pobjednici idu na sveučilišne igre u Mađarskoj. Petra Goleš svjetska je prvakinja u taekwondou za gluhe i osvajačica srebrne medalje na olimpijskim igrama za gluhe. Sport je to koji zahtjeva izuzetnu predanost i disciplinu. Petra trenira već više od 10 godina i ne planira stati. Pa meni taekwondo je naučio me disciplinu, da u redu nekada izgubiti, naučio me u porazima, u pobjedi. Ova Splićanka nastupila je na sveučilišnom prvenstvu u taekwondou koji se održao u Zagrebu, a na kojem su se okupili studenti iz cijele Hrvatske. Pobjednici sveučilišnog prvenstva svoj će put nastaviti na Europskom sveučilišnom prvenstvu. Studentica Pravnog fakulteta sveučilišta u Zagrebu Ema Blečić na prvenstvu je osvojila zlato. Taekwondo trenira još od 1. razreda osnovne škole, a sa sportom je upoznao tata. Naš sport taekwondo se razlikuje po tome što smo mi udaralački sport, udaramo uglavnom nogama te nekada i šakom. Uglavnom imamo udarce u tijelo i u glavu. Ova drevna borilačka vještina potječe iz Koreje, a nastala je prije više od 70 godina. Brzi udarci nogama i rukama, odlični refleksi i agilnost vještine su koje su privukle mnoge borce. U borbama se koriste tehnike udaraca u tijelo i udarci nogama iznad pojasa, a protivnika također možete iznenaditi i udarcem iz okreta koji često znaju biti iznimno atraktivni. Dobar je sport, boduju se, glava je 3 boda, u tijelo je 2, šaka 1 bod, iz okreta se 5 bodova. Najtrofejniji je pojedinačni sport u Hrvatskoj, a malo tko zapravo zna značenje riječi taekwondo. Taekwondo je korejska borilačka vještina, a ta je znači udariti nogom, odnosno ta je klon je udariti rukom, a do je put. Jedan je od najpopularnijih borilačkih sportova, a Hrvatska broji 5 olimpijskih, 30 svjetskih i čak 82 europska pobjednika. Ali o taekwondou se u Hrvatskoj premalo priča. Mislim da je popularnost velika, pogotovo jer osvajamo redovno olimpijske medalje, ali bi mogla, znači, mislim da nismo toliko vidljivi na televiziji da bi mogli biti više. Mislim da bi trebali istaknuti više neke naše sportaše i medaljaše, da se malo više pročuje o nama. Splitski klub Marijan daleko je najuspješniji klub u Hrvatskoj, kaže nam član kluba, student sveučilišta u Splitu Ante Kovač. Moglo bi se reći da je jači taekwondo u Dalmaciji. Imamo taekwondo klub Marijan koji broji najviše članova, čak i više od nekih drugih većih klubova kad se zbroje, i najviše rezultata, preko 100 europskih i svjetskih medalja, a to je vjerojatno zbog tog dalmatinskog dišpeta, kako se kaže. Iako malo tko zna o samom sportu, atraktivne tehnike udaraca i dalje privlače brojne sportaše, a zadnji dio njihovog doa odvešće ih do vrha najviše stepenice. Ako
tijekom šetnji svojim psu bacate frisbee, moglo bi se reći da se već bavite sportom. Riječ je o atraktivnom sportu za koji mali broj vlasnika zna. Sve što trebate znati je samo baciti frisbee. A kada to naučite, sa svojim se psom možete i natjecati. Ako imate psa i želite se dodatno povezati s njim, dog frisbee savršen je sport za vas. Natjecati se mogu sve pasmine, ali ipak ona koju najčešće vidimo na natjecanjima jest border collie. Osim provođenja vremena na otvorenom, tu su i druge prednosti. Zapravo, ajmo reći da su benefiti komunikacija, to jest puno bolja je komunikacija između vodiča i psa, te se time zapravo čisti ta komunikacija, to jest da bude puno bolja i nekakva aktivnost. Tako je u Zagrebu u organizaciji kluba za obuku službenih i sportskih pasa održano natjecanje u dog frisbiju. Prvo polje lijevo, drugo polje... Sutkinja Lana ovim sportom se bavi već godinama, te često sudi i na natjecanjima. Otkrila nam je koliko je zahtjevno biti sudac u jednom ovakvom specifičnom sportu. Pa nije teško biti sudac, postoje točno određena pravila za svaku disciplinu i točno je propisano što se gleda. U nekim disciplinama se gledaju samo prednje noge kod doskoka, u nekim disciplinama se gledaju stražnje noge kod doskoka. Naravno ima situacija kao i kod svih sportova koje su malo sporne, pa ne znamo točno da li je na crti, nije na crti, ali pravila su dovoljno jasna, tako da s iskustvom se isto dovoljno toga dobi. Na pitanje je li riječ o skupom sportu, mišljenja su podijeljena. Ne bih to nazvao skupim sportom, ovi rekviziti su potrošni, koštaju određenu sumu, ali ne bih to nazvao skupim sportom. Svakav sport koji je neka ozbiljne narave, onda se troši puno novca. Ovdje su frisbee, ovdje su seminari kojima imaš neke pro trenere i to i put, nafta, jelo, sve se da negdje da spavaš i to sve kad potegneš crtu skupa. Mi odradimo 50.000 km na godinu, tako da mi smo često Poljskom, Češka, Mađarska, Italija, ovdje Hrvatska. A kak je tebi recimo tu? Psi uživaju, socijaliziraju se s drugima, a pritom se kreću i ostaju fit. Kao i u svakom sportu, ozljede su uvijek prisutne. Nažalost, znaju biti dosta česte, ali mi ih pokušavamo prevenirati na način da se naši svi psi obavezno zagrijavaju prije nego što dolaze na teren i obavezno se hlade nakon što odlaze sa terena. Samo prisustvovanje pasa na ovakvom događanju im je jako važno jer ima puno ljudi i muzike, što je za njih potpuno novo okruženje. Sport je to u kojem je disciplina jedna od ključnih stavki, no što se dogodi ako vas pas ne sluša? Pa svaki pas je isto koji čovjek. Nekad ima super dan, nekad bi najrađe ostao doma spavati u krevetu i nikad ne izaći van. Najvažnije je da vlasnik ostane smiren, pa će tako smiriti i psa. Bez obzira na ishod natjecanja, svaki bacaj frisbija je prilika za jačanje veze i stvaranje trajnih uspomena. I tako je proletjela još jedna sportaža. I dalje za vas pratimo manje poznate sportove i manje poznate sportaše. Bog!